nisam niš mogla napraviti. I onda sam vidjela da je vuče za kocu iz WC-a punu krvi. Bukvalno su joj otpadalo joj s lica, onako sve se raširilo odavde, ovako sve. To je virilo. Vrištala sam, molila sam Krešu, vlasnika. On je ušao, on je samo hodao uokolo. Niko ništa nije poduzeo. Iživljavanje je trajalo više od pola sata, najprije u WC-u. Njezinom je glavom razbio umivaonik. Nastavio je u kafiću, pred očima gostiju i vlasnika. Sve su promatrali iz puštenih ruku. Svi su stajali i gledali, nisu htjeli ništa. Svi su bili preko 120-130 kila. To su svi njegovi prijatelji, a Krešo mi je rekao da više ne ulazim unutra i da se ne miješam. Izađem van. Vlasnica je bila vani na terasi s djetetom. Policiju nitko nije pozvao. Krvavi pir dovršio je nogom u glavu dok je pokušala ustati s poda. Sjeo je u auto kao da se ništa nije dogodilo i otišao. Ja sam se srušila. Znam kad sam se digla da mi je jedna ženska osoba, plave kose, smeđe, starija osoba, rekla da zna da mi je teško što sam to vidjela, ali da je ona to zaslužila. Govori nam to konobarica koja je kobnog dana radila u kafiću. Osjetila je grižnju savjesti. Za razliku od ostalih, uključujući i vlasnike kafića, koji su svjedočili manijakalnom činu. Doživjela je psihički slom, završila u bolnici. Kada je čula da bi mogao na slobodu, o svemu je odlučila javno progovoriti. Bio je u društvu tri djevojke. Njih je isto maltretirao. Ja sam radila. Ušlo je njih 6-7. Njega sam prepoznala, Darka. Uplašila sam se, sam čula da je prije maltretirao kroz tih par dana što sam tamo boravila. I sama mi je rekla kad sam je upoznala da maltretira, ja sam nazvala šefa da odmah dođe pošto mi ušao mi je sam u šanku, uzeo mi je piće. Vlasnik ju je tada upozorio da se ne miješa. Kada je iživljavanje završilo, djevojku su odveli. Dragani su dali njezine stvari da joj odnese. Tamo ju je pokupila hitna. Našla sam je preko puta ceste u drugom kafiću gdje sjedi bukvalno polumrtva. I vatala je, nije mogla više ni da disa, to je sad bila u krvi. Da je bio još jedan udarac, ne bi preživjela. Osjećam se krivom što nisam mogla ništa napraviti. A mogla sam. Mogla sam pobjeći. Mogla sam tražiti od policije odmah da me sklone, da me vrate kuću. A u ovom slučaju nije bilo građanske hrabrosti. Djevojci nitko nije pomogao, ali ni policija se nije proslavila. Za njih je te noći posao odrađivala majka od djevojke. Sad želim znati je li on priveden, jer on je zaprijetio. Ne, nije priveden. Nije priveden? Ne. Zašto nije priveden, možete mi reći? Pa da držite pobjegu, nismo ga našli. A gdje on živi? A odakle, da ja znam. Razgovore je snimala. Majka je zato znala gdje i kako tražiti. Policija ga čak nije potražila kod kuće, niti pokušala dobiti na telefon. Jel imate vi, dajte mi broj mobitela njegov. Čekajte, Damjan. Nula. Dobro, ja ću kolegama, sad ću ih odmah nazvati ako ga do sada nisu našli, pa ću im dati broj mobitela njegov. 12 sati poslije premlaćivanja, nakon cijelonoćne potrage, Ana mu je ušla u trag. Ja sam mama od curice koja je pretučena noćas. Ja sam dobila obavijest da je taj gospodin, odnosno taj idiot, u svojoj kući. Ja, dakle, cijelu noć sama istraživam. Taj čovjek je prijetio moje drugoj kćeri da će doći ubiti nju i maloga zato što je ovo prijavljeno policiji. Je li on sad kući doma, je? Ja ne znam da li je on u kući, ja sam tu u toj ulici. Sad mene interesira da li vi možete otići vidjeti, jer meni se dica mali se boji ići u školu. Ja ne mogu. Moji dečki doći svaki tren tamo i pa ćemo vidjeti. Ok, hvala. Maknite odatle. Hvala, oči. Ajde. Hvala. Uhićen je zahvaljujući upornosti majke. Optužen je za nanošenje teških tjelesnih ozljeda. Određeno mu je 6 mjeseci istražnog zatvora, a taj rok ističe. Manijak bi mogao na slobodu, jer suđenje još nije završeno.
Darovarac nije mirovao ni iza rešetaka, kao ni njegovi pomagači. Majka pretučene djevojčice sada je prvi put odlučila progovoriti o svemu što obitelj i dalje proživljava. Primali smo poruke na mobitel da odustanemo od Kovačevića tužbe. Očito ti ta njegova djeca, ne znam, misle da ga ja tužim, tuži ga državno odvjetništvo. Dakle, one su pokušali utjecati na da ona ne izađe, da ne da svoj iskaz. I prijatelji su nas, zvali su nas na telefon, njoj su govorili neka spremi si sprovod majci kao što je spremila ocu i da će nas ubiti radi toga Darka, jel, što se to sve vodi. Ja sam imala preko 107 poziva i isto kao i d***a. Otišli su i korak dalje. Već se zna, mislim, svi znaju da je meni pred zgradom, da su meni probušene gume na autu bile, nože. Jel ja mogu to dijete ostaviti samo na busu, ne mogu. Jednostavno, spoznaje da on ide van i da on može nauditi nekome drugome, ne samo nama. Ana od lipnja ne radi, s djecom je 24 sata dnevno. Ne želi ih ostaviti same. Ono, nenormalan strah. Svako ko pozvoni na vrata i to, ono, bojimo se. Imali smo i te prijetnje prošli tjedan. I svjedokinju se zastrašivalo pozivima. Dragana još pamti riječi kad se susrela s njim oči u oči. Pogledao me i rekao mi je, ko se s njim igra da gubi glavu. On je toliki psihopat, toliki luđak. Ja ono u svom životu onako brutalno nisam vidjela da neko muškoga onako udari kao moli ovo. Ne, ja sam rekla Luci mi, što se nas tiče, ne dolazi u obziru nikakvu njegovu korist, niko neće se doći, samo samo istinu što je bila i što on napravi. Ovo je razgovor majke i vlasnice kafića. Majku je obmanula, jer sudu je kao svjedok pod prisegom izjavila da nije ništa vidjela. A sve mu je svjedočila, dokazuju to ove snimke. Vidjela sam ti da ti kafić cili krva. A je, ja sam bijan, nisam ni poruku, bijan se mobitel ugasio, ja sam legao u petipu, ja sam to sve čistio da ove školarci ne ide do nekle koliko sam mogao, pa sam primoren nikako. Ma nek zakon radi sa svoje, ja što ću. Da mi je rođeni braca reka, da mi je čača rođeni, eto ja, znači ja gledam pravdu, ja sam ne gledam tu, što je kako. Ma neka zatvore za cijeli život, neka nikada više ne izađe takva osoba. Ma sutra to mogu biti ja, vi, bilo koja druga, moje dite, bilo ko drugi. I sama svjedokinja potvrđuje da su brigom za djevojku majci bacali prašinu u oči, jer sve su pokušali zataškati. Oni su to sve brisali dolje s džogerima. Drugi dan me je pozvao. Dođem raditi, došla sam raditi. Na podu nije bilo krvi. Ali bilo je po stubovima, bilo je po stolovima. Bilo je po WC-u. Jako se osjetilo. Tražio je od mene da to obrišem. Ja to nisam mogla ništa. Nisam htjela. Daruvarcu su, kaže, pokušali pomoći. Krenuo je do auta. Nije imao jednu papuću, koliko se sjećam. I onda su mu rekli da bježi preko granice. To mu je vikala Matea, vlasnica. U tim trenucima sve to majka nije znala. Vlasnici su svjedočili krvavom piru i ništa nisu poduzeli. Doznala je to tek naknadno, kada je vidjela snimke nadzornih kamera. Krešo, Ane. Bog. Slušaj me, ovako, ja sam pregledala tek sad snimke iz kafića. Ja sam idem ko bačičke, odvjetnice. Ja ću tužiti kafić. Vi ste nemoralno postupili. Tvoj konobar, ti koji je ono već tamo snimljen, perete suđe dok konju mirno tuče. Sad sam bila s policajcom, ova snimka ide na sud. Matea, vlasnica kafića, došla je drugi dan u posjetu. Došla je u posjetu i lagala je sve. Da joj je žao i sve, a tu noć kad se to desilo, njega je spremala da on pobjegne. Pretučena djevojka dva put je operirana, lice joj je bilo uništeno, no gore od fizičkih su psihičke tegobe. Noće su sva svjetla popaljena, ne spava noć. Ja sam na nju utjecala, pokušala da se što više druži i njene prijateljice su maksimalno radile na tome da se družu, da izađu. Međutim, ona se zatvorila u kuću i ona noć uopće ne spava, dan danas. 18-godišnjakinja nije jedina žrtva. Daruvarac je poznat po maltretiranju. Ja ovo nisam napravila samo za moj. Ovo je bio vrh njegove tuče i sljedeća će sigurno biti kobna. A ja to ne želim nikome.
Na sudu se brani da je zbog kombinacije alkohola, droge i steroida bio neubrojiv, ali sudski vještak ocijenio je da je psihički i fizički zdrava osoba, ali emocionalno nezrela i izuzetno opasna za okolinu. Takve osobe su agresivne prema ljudima ili prema životinjama. Skloni su uništavanju imovine, te prijevarama građana. Sve navedene karakteristike Daruvarac je i primjenjivao. Policiji je dobro poznat po brojnim kaznenim djelima i prekršajima. Imao je 40 prijava, ali sve do premlaćivanja slobodno je šetao, a sada bi mogao na slobodu. Baš me strah me. Ja nikad nisam vozila da gledam u retrovizor, ja sad to moram. Ja svaki put kad palim auto, ja se bojim što će se dogoditi. Razumite? Suđenje još nije gotovo, a pritvor ističe. Pred sudom, pravosuđem i policijom je veliki test. Pitanje je hoće li ga položiti.